Nadasve velika i dragocjena obećanja, 8. srpnja. Jer onoga koga Gospodin ljubi, toga i kažnjava, i šiba svakog sina kojega prihvaća. Ako kažnjavanje podnosite, Bog s vama kao sa sinovima postupa, jer koji je sin kojega otac ne kažnjava? No nijedno se kažnjavanje zasad ne čini da je radost, nego žalost. Ali poslije donosi mironosni plod pravednosti onima koji su njime uvježbani. Hebrejima 12, reci 6, 7 i 11. Komentar. On objašnjava da takvo kažnjavanje nije potaknuto gnjevom, nego njegovom ljubavlju. I ako smo mi ispravno uvježbani sa kažnjavanjima, kušnjama, životnim iskustvima, to će nam donijeti vječnu slavu koja ih neusporedivo nadmašuje. Ona će raditi na nama i oblikovati naše karaktere, koje će Gospodin onda biti u stanju koristiti u službi za koju nas je On pozvao. Ispravan odaziv svih koji imaju pravi duh posinjenja je izražen jezikom našeg Gospodina i učitelja. Ali neka po mojoj volji ne bude, nego po tvojoj. Milo mi je da vršim tvoju volju, o Bože moj. Tvoj je zakon u srcu mom. Takvi koji se tako odazivaju na Gospodinovo kažnjavanje istupaju sve više i više u božansku naklonost i čuju druge riječi, utjehe, milosti, pomoći. Ponovno čitamo tekst. Jer onoga koga Gospodin ljubi, toga i kažnjava, i šiba svakog sina kojega prihvaća. Ako kažnjavanje podnosite, Bog s vama kao sa sinovima postupa, jer koji je sin kojega otac ne kažnjava? No nijedno se kažnjavanje zasad ne čini da je radost, nego žalost, ali poslije donosi mironosni plod pravednosti onima koji su njime uvježbani. Hebrejima 12, reci 6, 7 i 11.